U ponedjeljak u Vukovaru možemo reći da je započeo početak pada hrvatske vlade, njena agonija. Zapravo točnije radi se o padu jedne vrste vladavine koja se temelji na političkom i demokratskom nasilju. Vlast se ponaša po principu narod drumom, a vlast šumom. U tom smislu niko njima ne prepriječuje put, nego oni sami. Kako vlada ova vlada? U prvom dijelu ove dvogodišnje vladavine izazvala je narod ideologijom, spolnim odgojem koji je pao na Ustavnom sudu. Kao odgovor dobili su referendum o braku, 750.000 ljudi. Sada ponovno, u drugom dijelu vladavine, opet ideologija, ćirilica. Što su dobili? Dobili su odgovor Stožera za obranu Vukovara. U ovom slučaju narod traži kruh, oni nude spolni odgoj. Narod traži posao, oni nude ćirilicu. Ovi referendumi i ova otvorena pobuna naroda protiv samožive vlasti zapravo je ne usmjerena protiv Srba ili ćirilice ili homoseksualaca. Ovo je pobuna protiv jedne nesposobne i neučinkovite vlade koja nudi samo ideologiju, a ne nudi kruh. Ipak, u tom smislu, budući da smo emisiji iz kulture, rekao bih je nešto lijepo o premijeru Milanoviću. On je zajedno sa Sanaderom i Vidoševićem na svoj način doprinio hrvatskoj kulturi. Sanader i Vidošević doprinijeli su likovnoj kulturi, jer bez njih većina Hrvata ne bi znala ko je Bukovac. A premijer Milanović svojim autokratskim načinom vladanja, nametanjem zakona, nametanjem ideologije, isto tako je doprinio, ali demokratskoj kulturi, jer bez njega narod se ne bi sjetio da se istome može dostići. A to je, sjetio se da postoji referendum. Budući da su mediji, bez da su pitali drugu stranu, stali kao da boluju od štokholmskog sindroma, braniti vlast od njenoga naroda, koji joj je, kako kažu mediji, prepriječio put, treba reći i sljedeće. Vlast je ovu kolonu zamislila kao red carpet, a vukovarska kolona nije red carpet, gdje je glavna zvijezda trebao biti Milorad Pupovac, koji bi u duhu Stanimirovića, u duhu relativizacije srpske, zapalio svijeće svim žrtvama. A ovdje se ne radi o svim žrtvama. Ovdje je jasan fokus. Grad Vukovar, Ovčara. A zna se ko je bio na kojoj strani i ko je što činio. Ali eto, narod će opet, nakon spolnog odgoja, imati referendum. Narod će opet moći reći što zapravo misli o politici koja se ponaša elitistički i koja je ne samo od Vukovara, nego od cjelokupnog svog djelovanja napravila red carpet gdje su postali zvijezde u zemlji u kojoj je sve više mraka.